Doći, vidimo da su čak i neki socijalizatori sa malim bebama došli nama na dodjelu, što je dobro. Buduće generacije socijalizatora se odgajaju. Tatjana Krajač, još ću jedan pa ponovit zašto ona. Pa Tatjana Krajač je bila naš volonter, naš socijalizator, ali ima puno više od socijalizatora. Osoba koja je podržavala rad ovog centra u raznom pogledu i promicala sve ono što mi radimo, i smatrali smo, evo, nekako važnim usjećanje na Tatjanu i njezin aktivizam koji je bio prisutan kada je bila s nama, da oformimo i dodijelimo nekako takvom volonteru, najvolonteru godišnjem, koji se je najviše istakao. Hvala, ravnatelju. Pozivam posebno izaslanicu gradonačelnika grada Zagreba, evo, čast mi je što vas mogu pozdraviti u ime gradonačelnika, gospodina Tomislava Tomaševića, grada Zagreba, naravno. U ime pročelnice, nove pročelnice gradskog ureda za socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i osobe s invaliditetom, gospođa Lore Vidović, i je u svoje osobno ime i svih djelatnika iz našeg ureda, gospodina Kosta. Jako mi je drago da sam baš ovdje danas, jer me podsjetilo malo, Tatjana je umrla kad sam ja bila na bolovanju i to mi je javio Marijan porukom. Nekako smo jako puno očekivali od nje, jer je zaista bila dosta medijski prodorna i gdje god je mogla promovirala je pse i Silver, pse pomagače. Ali evo, ostavila nam je jednu poruku i svima nama, i zato ovaj puta drago mi je da sam i ovdje danas prisutna, jer nisam do sada mogla biti na ovim danima, ali to znači da ću biti, nadam se, kad odem u mirovinu, da ću biti socijalizatorica, sad ne mogu. Evo, zato se mene pita, vjerojatno i taj će dobiti ovu nagradu, jer se svi trude na jednak način i promovirati i posao koji se ovdje radi u Silveru, i rad sa psima pomagačima. Dakle, nagradu zaslužuju apsolutno svi, a ne samo današnji. Pa evo, da se nadovežem na Ivanu, dakle, uvijek nam je teško izabrati ko će biti nagrađeni ove godine, jer stvarno svi socijalizatori su nekako, kad pogledamo koliko su truda, energije i ljubavi uložili ove male dlakavce koje mijenjaju život svima, kako korisnicima do kojih na kraju ovoga dođu, tako i sami socijalizatorima. Dakle, uvijek nam je teško odlučiti, ali mislim, evo, kako smo, zahvaljujući djelatnicima Centra Silver i Marijanu, ustanovili ovu nagradu koja nosi ime naše prijateljice Tatjane Krajač, mislim da možemo svake godine doista zahvaliti svakom socijalizatoru za svu energiju i ljubav koju je uložio u ove divne dlakavce. Čisto ispričati kratkim crtama, me uvijek pitaju novinari, reći nešto kako je socijalizacija, što traje i što je tu sve uključeno. Odmah moram reći da je to jednostavno nemoguće ispričati u nekakvim kratkim crtama, jer u tih 14 do 16 mjeseci koliko ti mali dlakavci čine život našim socijalizatorima od 0 do 24 je puno više od toga samo imati psa.
Naši socijalizatori su uključeni puno, puno, puno više volonterskih akcija osim imati samo psa na socijalizaciji. Samim time smo i današnjeg, time smo se vodili kada smo odlučivali tko će biti današnji dobitnik ove stvarno iznimno nagrade. Naš današnji dobitnik je osoba koju djelatnici centra svi poznaju, znači ne postoji djelatnik centra koji ne poznaje tu osobu iz razloga što, rekla bih, kuhen i pečen u ovom centru pomaže oko apsolutno svega. Da ne pričamo o volonterskim akcijama kada treba odlaziti na mjesta gdje je to jako potrebno, a to su recimo starački domovi gdje ljudima uveseljava svaki put kada dođe s tim psima i kada tamo se s njima druži. Da ga dignem? Maskota. Odite malo bliže. Bitno je da svi radi. Točno. Zoran će nam dati svoj kontakt da i mi pošaljemo na čuvanje. To. Ali uvijek kad dođe na čuvanje, podvuče se pod kožu i ostane doma.